Snimamo. Pozdrav Petrobart ekipi. Sjajni ste, momci i devojke, kolege. Ništa, evo samo da vas pozdravim poslije jednog dobrog radnog dana, četvrtka, gdje smo prodali brdo stvari, naučili smo neke nove stvari također. Pozdravljam vas iz Vršca. Ovo samo kako za jedan od izleta sa kojih ću vam slati pozdrave. Nadam se dugoj i plodnoj saradnji u narednom periodu, dokle budemo sarađivali, a tako? Ja se nadam da će to biti dugo. I kako zove, ništa, eto da vas pozdravim još jednom sa Vršačke kule. Evo, možete sadati kako to izgleda iznad Vršca. Evo ga i mesec tamo. Ćao, hej.